Želite li brzo stati na kraj boli u leđima? Stajati uspravnije, izgledati više, pa čak i vitkije? Zvuči kao da bi se trebalo dogoditi čudo, zar ne? E pa ne treba! Sve to možete lako postići zahvaljujući Active Posture, pametnom pojasu koji vam omogućava bolje držanje. Obratite pozornost, naučit ćete sve o tome što Active Posture može učiniti za vas. Ali, neka ostane tajna, nemojte nikome reći. Bol u leđima i mišićima otežava vam život. Provodite li puno vremena na nogama, u nošenju teških predmeta, za volanom ili ispred računala, a ništa ne uspijeva umanjiti bol? Predstavljamo Active Posture, pametan pojas koji može stati na kraj vašim bolovima u leđima i zglobovima. To je jedan od najprirodnijih i najučinkovitijih sustava za uklanjanje boli u križima, srednjem i gornjem dijelu leđa. Bol jednostavno baca u prošlost. Razvijen s najmodernijom tehnologijom, popravlja držanje tijela, poravnavajući kralješke i kralježnicu, te smanjujući preveliku zakrivljenost. I to toliko da ćete izgledati kao da stojite uspravnije, imate vitki struk i mnogo viši. Sve što trebate učiniti je staviti trake preko ramena i učvrstiti pojas. Active Posture olakšava probleme svakodnevnog života, napetost mišića, kronične bolove, spazam, grčeve, bol u vratu i ukočenost, lošu cirkulaciju, stezanje želuca, skoliozu, išijas i bolove u križima. Bol jednostavno baca u prošlost. Od kada preporučam Active Posture pojas u svojoj ambulanti, primijetio sam izvrstan napredak kod svojih pacijenata. Nisam sigurna u čemu je stvar, ali na meni odlično djeluje. Skolioza je sada prošlost i više nisam pogrbljena kao prije. Lagan je, udoban i praktički nevidljiv. Tako je neprimjetan da nitko neće primijetiti da ga nosite ispod odjeće. Pamučan je, prozračan, uniseks i može se prati strojno. Njegov ergonomski dizajn temelji se na magnet terapiji i uključuje 12 strateški postavljenih magneta koji poboljšavaju protok krvi u tom području i pozitivno utječu na zdravlje. Pozdravite se s boli zauvijek s Active Posture pojasom u univerzalnoj veličini koji radikalno poboljšava držanje i otklanja probleme u leđima. To je jedan od najprirodnijih i najučinkovitijih sustava za uklanjanje boli u križima, srednjem i gornjem dijelu leđa. Prijatelji, upravo ste otkrili Active Posture, pametan pojas koji popravlja, poravnava i poboljšava držanje tijela, uklanjajući pritom bol u leđima. Izvrsno terapijsko rješenje koje će vas odmah osloboditi boli u križima i donjem i srednjem dijelu leđa. A mi ga imamo ovdje. Uskoro ćete saznati na koji je način promijenio živote mnogih ljudi. Tijekom današnje emisije reći ćemo vam o čemu se radi, o njegovim prednostima, kako je napravljen, kako koristi magneterapiju, njegovu medicinsku vrijednost, te ćete naravno vidjeti i rezultate koji su postigli ljudi koji su ga koristili, kao na primjer Pilar, čija priča nas je sve dirnula. A imamo i malo iznenađenje za vas, ali to ću zadržati za kraj. Započnimo. Počnimo s nečim laganim. Kako ga staviti? Ovaj zanimljiv video napravili smo posebno za tu namjenu. Active Posture je pojas za popravljanje držanja koji pomaže ublažiti pritisak koji nosimo na leđima, omogućavajući nam da se uvijek držimo uspravno. Vrlo se jednostavno stavlja, samo slijedite ove jednostavne korake. Prvo, otkopčajte pojas na struku. Zatim provucite ruke kao da je prsluk. Možete ga staviti prvo na jednu ruku pa na drugu ili na obje istovremeno. I treće, zakopčajte pojas oko struka podešavajući čičak. Kada je podešen u struku, jednostavno povucite na ramenice prema dolje. Active Posture brzo vam se prilagođava, vašem tijelu i sklonostima. Možete ga stegnuti čvršće ili ga nositi opuštenije. Budući da je univerzalne veličine, prilagođava se svakom obliku tijela. Podesive na ramenice mekano su punjene kako bi bile još udobnije. Nećete ni osjećati kao da ga nosite. Tako je udoban i jednostavan za korištenje. To je jedan od najprirodnijih i najučinkovitijih sustava za uklanjanje boli u križima, srednjem i gornjem dijelu leđa. Bol jednostavno baca u prošlost. Active Posture je tako udoban. Možete ga nositi cijeli dan za vrijeme vožnje, gledanja televizije, čitanja, rada na računalu. Ako želite biti samo jedan korak dalje, da zaboravite na bol zauvijek, nazovite broj na zaslonu i priuštite si ovaj revolucionarni pojas danas, po nevjerojatnoj cijeni. Probajte i uvjerite se sami. Danas je s nama Manuel Saldana. Bog Manuel. Pozdrav. Manuel je kiropraktičar i stručnjak za leđa. Pomoći će nam razumjeti kako nam Active Posture može pomoći s leđima. Manuel, prvo pitanje, zašto je potrebno imati dobro držanje?
Zato što ako nemamo dobro držanje, riskiramo veće probleme i teže ozljede u budućnosti. Prevencija je vrlo važna u ovom području medicine. Najveći problem koji imamo u društvu je upravo loše držanje zbog sjedilačkog načina života, provođenja mnogo vremena ispred računala ili televizora, što najviše utječe na uspravno držanje. Koji su najveći problemi koji susrećete? Osim tipičnih bolova u križima i srednjim i gornjim dijelovima leđa, tu su i napetost mišića, kronična bol, spazam, grčevi, glavobolje, bolovi u vratu, ukočenost, slaba cirkulacija, stezanje želuca, išijas i bol u križima. Wow, to su mnoge bolesti i bolovi. Kako dođe do svega toga? Prvenstveno zbog lošeg držanja. Mi to možda ne vidimo, ali tijekom cijeloga svakodnevnog života stvaramo loše držanje. Kada glačamo, čistimo pod, kuhamo, usisavamo, vozimo, radimo na računalu, čak i dok spavamo, imamo loše držanje. Pogledajte, nešto tako jednostavno kao što je pisanje SMS poruka na telefonu može dovesti do lošeg držanja. Zanimljivo. Ali gledaj, prije nego nastavimo, pokazat ću ti kako naša leđa izgledaju iznutra. Može? Može, pogledajmo. Ovo je naša kralježnica koja se sastoji od kralježaka. Vidite? Aha. Svaka zakrivljenost ima točan položaj, ok? Pa se tako, na primjer, sakralna kost i trtečna kost zakrivljuju prema van, lumbalni dio prema unutra, gornji dio leđa prema van, a stražnji dio vrata ponovno prema unutra. Mhm. Problem nastaje kada je ta zakrivljenost prevelika. Naravno, i tada nas bole križe i vrat, je li tako? Točno. Ok, pa kako da to popravimo? Tako što stalno valja održavati pravilno držanje. Razumijem. I tu će nam Active Posture pomoći bez puno muke. Zakrivljenost će se popraviti, a svi zglobovi kralježaka uskladiti. I osjećat ćemo se puno, puno bolje. Reći ću vam tajnu. I ja uvijek koristim Active Posture. Wow, vi koristite Active Posture. Znate što, tako je neprimjetan, nitko ne zna da ga stalno nosim. Ok, Manuel, koje su prednosti ako ga nosimo cijeli dan kao i ti? U većini slučajeva, ako imate dobro držanje, to potpuno otklanja bolove u leđima, umanjuje umor leđa i sprečava degeneracije kralježnice. Kao rezultat dobrog držanja, dobijemo regeneraciju energije, pa se ljudi osjećaju puno drugačije. Nevjerojatno je što magnet terapija donosi ovom sustavu. Pogledajte ovo, napravili smo video za sve koji nas gledaju, a ne znaju što je magnet terapija. Da ga pogledamo zajedno. Naravno. Odlično. Active Posture pojas koristi magnet terapiju, magnetsku terapiju koja se vrši magnetima koji oslobađaju energiju te imaju vrlo korisne učinke na ljudsko tijelo. Opušta mišiće, djeluje na krute mišiće, opušta ih i smanjuje pritisak u zglobovima otpuštajući pritisak. Kako se otpušta pritisak, poboljšava se cirkulacija. Otklanja bol, opušten mišić otpušta pritisak sa susjednih tkiva te se žarište boli, opušta i umanjuje upal. Jača strukturu, magnetna polja mogu potpomognuti učinak kalcija na kosti i tako potpomoći rehabilitaciju. Active Posture pojas koji uključuje 12 magneta pokazao je izvrsne rezultate u mnogim istraživanjima koje su potvrdili denzitometri prije i poslije tretmana. Sve što trebate učiniti je staviti trake preko ramena i učvrstiti pojas. Active Posture olakšava probleme svakodnevnog života, napetost mišića, kronične bolove, spazam, grčeve, bol u vratu i ukočenost, lošu cirkulaciju, stezanje želuca, skoliozu, išijas i bolove u križima. Active Posture tako je udoban da ga možete nositi cijeli dan, tijekom vožnje, gledanja televizije, čitanja i rada na računalu. Ako želite biti samo jedan korak zaboravljanja na bol zauvijek, nazovite broj na zaslonu ili naručite online i nabavite ovaj revolucionarni pojas već danas po nevjerojatnoj cijeni. Probajte i uvjerite se sami. Imate li stalnu bol u leđima i zglobovima zbog lošeg držanja? Provodite li cijeli dan na nogama noseći teret za volanom ili za računalom? Predstavljamo vam Active Posture, pametan pojas koji u potpunosti i istoga trena otklanja kroničnu bol u leđima. Zaboravite na bol zauvijek s Active Posture pojasom u univerzalnoj veličini koja radikalno poboljšava vaše držanje i otklanja bolove u leđima. Prije nekoliko dana dobili smo email od Pilar. U njemu nam je napisala da je bila očajna i zabrinuta za svoju bol u leđima. Željeli smo da dođe ovdje da nam kaže o tome osobno i mogli smo vidjeti koliko je uzrujana. Imala je bolove u leđima tijekom posljednjih 10 godina. U početku je to bila bol koju je mogla izdržati, ali je s vremenom postajalo sve gore.
i iako je uzimala tablete, nije više mogla izdržati. Bilo je trenutak kada se nije mogla ni sagnuti da sveže cipele. Ponudili smo joj da ponese Active Posture kući i pokuša ga nositi nekoliko dana i da nam onda kaže koji su bili rezultati nakon nekoliko dana korištenja. Active Posture, pametan pojas koji popravlja, poravnava i poboljšava držanje tijela. Pa, stigao je taj trenutak. Imamo izravnu vezu sa Pilar, koja je u svom domu. Bog Pilar, kako ste? O, bok Roberto. Wow, izgledate fantastično. Da, pogledajte. Prije sam jedva mogla zakoračiti i najmanji pokret bio je bolan. Kako je vaše iskustvo korištenja Active Posture-a tijekom zadnjih nekoliko dana? Kako je bilo? Odlično. Čudo se dogodilo i sada jedva da osjećam bol. Recite nam, Pilar, kakvi su bili prvi osjećaji kada ste stavili Active Posture pojas? Roberte, opustio me i odmah sam mogla osjetiti promjenu u držanju. I vrlo brzo nakon toga osjećala sam se udobnije. I znaš što, Roberte, kada sam se pogledala u ogledalu, izgledala sam više. Možeš li to vjerovati? Haha, više ne osjećam bol i osjećam se sigurnije. To je izvrsno, Pilar, to je izvrsno. I vrlo smo sretni zbog toga. Da, stvarno je odličan. Nije kao ostali neudobni pojasevi koje sam ranije koristila. Zaista izgledam vitkije, izgledam bolje i osjećam se dobro. Znate li zašto izgledate vitkije? Jer Active Posture popravlja držanje, što vas čini višom i vitkijom. Izgledate tako sretno, Pilar. Stvarno? Poklonit ću vam vaš Active Posture pojas. Šalite se, Roberte. Zaista, to je najbolji poklon koji sam ikada dobila. Tako ćete ga moći koristiti kada god vam je potreban. Stalno ga nosim kod kuće ili kada idem na tržnicu, od kada ste mi ga dali. Tako je neprimjetan da ga mogu nositi stalno, a da nitko ne primijeti. Istina, Pilar, budući da je tako neprimjetan, nitko ne zna da ga nosite. To može biti naša mala tajna. Bilo mi je drago. Hvala. Pozdrav. Ako i vi kao Pilar želite promijeniti život, ne ustručavajte se. Nazovite broj koji vidite na ekranu. Naručite Active Posture sada. To je inovativan pojas za popravljanje držanja koji će ukloniti bol. Svi ga mogu koristiti. Možete iskoristiti njegove prednosti već sada po nevjerojatnoj cijeni. Zaštitite leđa s Active Posture-om. I zaboravite na bol. Active Posture je pojas za popravljanje držanja koji pomaže ublažiti pritisak koji nosimo na leđima, omogućavajući nam da se uvijek držimo uspravno. Vrlo se jednostavno stavlja. Samo slijedite ove jednostavne korake. Prvo, otkopčajte pojas na struku. Zatim provucite ruke kao da je prsluk. Možete ga staviti prvo na jednu ruku, pa na drugu ili na obje istovremeno. I treće, zakopčajte pojas oko struka podešavajući čičak. Kada je podešan u struku, jednostavno povucite na ramenice prema dolje. Active Posture brzo vam se prilagođava vašem tijelu i sklonostima. Možete ga stegnuti čvršće ili ga nosite opuštenije. Budući da je univerzalne veličine, prilagođava se svakom obliku tijela. Podesive na ramenice mekano su punjene kako bi bile još udobnije. Nećete ni osjećati kao da ga nosite. Tako je udoban i jednostavan za korištenje. Razvijen s najmodernijom tehnologijom, popravlja držanje tijela, poravnavajući kralješke i kralježnicu, te smanjujući preveliku zakrivljenost. I to toliko da ćete izgledati kao da stojite uspravnije, imate vitki struk i mnogo viši. Pa prijatelji, došlo je vrijeme da predstavim iznenađenje koje smo spomenuli na početku emisije. 1, 2, 3. Opustite se, neću skinuti svu odjeću, samo ću skinuti košulju, tako da možete vidjeti da nosim Active Posture. Da, ja sam ga nosio tijekom cijele emisije. Produkcija nije ni primijetila, jer je kao druga koža, baš kao što je moja prijateljica Pilar rekla. Možete ga nositi da nitko ne primijeti. Iskoristite ovu tajnu, jer bi mogla promijeniti vaš život. Nije li to divno? Stalna bol u leđima i zglobovima zbog lošeg držanja. Provodite li cijeli dan na nogama noseći terete, za volanom ili pred računalom? Predstavljamo Active Posture, pametan pojas koji u potpunosti i odmah uklanja kroničnu bol u leđima. To je najprirodniji i najučinkovitiji sustav za uklanjanje bolova u križima, srednjem i gornjem dijelu leđa, napetosti mišića, išijasa, skolioze i loše cirkulacije. Razvijen s najmodernijom tehnologijom, može popraviti vaše držanje, održavajući kralježnicu potpuno ravnom. Tako ćete izgledati kao da imate manji struk i da ste mnogo viši. Sve što trebate učiniti je staviti ga preko ramena i zategnuti pojas. Njegov ergonomski dizajn temelji se na magnet terapiji, a uključuje 12 magneta koji će poboljšati protok krvi u tom području kako bi ga opustili. Lagan, udoban i neprimjetan ispod odjeće, izrađen od prozračnog pamuka.
Unisex je i u univerzalnoj veličini. To je jedan od najprirodnijih i najučinkovitijih sustava za uklanjanje boli u križima, srednjem i gornjem dijelu leđa. Samo ste jedan korak daleko od uklanjanja boli zauvijek. Nazovite ili naručite putem interneta svoj pojas po senzacionalnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Isprobajte, osjećat ćete se kao novi.